Nama je danas bila iznimna čast da smo ugostili predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Milanovića. To je stvar jedan povijesni događaj. Ono što je najvažnije da je predsjednik Vlade bio u posjeti službeno danas u Bosni i Hercegovini. U Sarajevu je obilazio nekoliko općina i evo jedna od tih općina je i općina Žepče. Predsjedavajući i ja smo upoznali predsjednika o svim tih povijesnim događajima, pogotovo u zadnje vrijeme, od rata pa na ovamo, o integracijama općinskih institucija, sve probleme koje smo imali i danas smo evo jednostavno uspjeli dočarati predsjedniku da je ovo jedna funkcionalna, zdrava sredina gdje jednostavno Hrvati, Bošnjaci i Srbi uspješno provode onu politiku koju su zacrtali, nastoje stvoriti jednu sigurnu sredinu, a onda smo upoznali predsjednika i o gospodarskom razvoju, o problema koje mi imamo, zahvalili se o svim donacijama do sadašnjim. I ono što sam htio da istaknem, to je da ovo je pravi način kad Republika Hrvatska i Vlada rješavaju kapitalne objekte u jednoj općini. Znači da ne daju 20-25 tisuća kuna, nego da rješavaju kapitalne objekte po prioritetu lokalne zajednice. To se desilo sa školom Ponijevo, pa sa domom kulture. Ove godine mala škola, iduće godine će najvjerojatnije biti druga faza te male škole i tako dalje. Nažalost, mi imamo najveće potrebe u školskim objektima. Evo to je ono što je bilo najznačajnije, da ga upoznamo, da se zahvalimo i da iduće godine također imamo spremne projekte za sredstva iz Republike Hrvatske. Ove godine oni nisu točno rekli, ali ja imam informaciju da je pola milijuna kuna, još nije potvrđeno, ali mislim da je pola milijuna kuna odobreno za dizanje kata i krova nove ove male škole. A iznijeli smo i tu da iduće godine ide druga faza uređenja unutarnjih tih učionica. Mi smo iznijeli i ovaj problem prirodne nesreće i ono što za Žepče je interesantno da smo imali puno porušenih kuća i uništene infrastrukture. To su molili predstojnicu Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske da ta sredstva koja budu imali da koliko god mogu osiguraju za ove općine kao što je Žepče kako bi mogli sanirati infrastrukturu. Mi smo konkretno to dogovorili, a mi imamo već upućene zahtjeve prema Državnom uredu za saniranje infrastrukture.